pozvalo 7200 pripadnika Hrvatske vojske i policije. Ili se dva sata akcije su za osjećanje i povijest. U spomen na poginule u akciji u središtu Okučana je spomen obilježje kristalna kocka letrine u kojeg je održana središnja svećanost obilježavanja godišnjice ove legendarne akcije. Obljetnici su prisustvovali brojni hrvatski branitelji, veterani, sudionici akcije kao i mnogi drugi gosti. Među njima i ministar branitelja... Da, posebno glavu. Da, šaravamo je, da šaravili ljudi.